Zagreb je i Hrvatska 8. godinu zaredom upisan na karti od 200 zemalja svijeta u kampanji One Billion Rising, milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Biti na toj karti znači da pola stanovnika planete Zemlje je suočeno s nasiljem, umjesto da žene kreativno ostvaruju svoje živote i žive živote bez nasilja, sudjelujući u svojim zajednicama. Nakon mature sam živjela s ocem. Moji su se roditelji razveli nekoliko godina ranije. Upoznala sam tada dečka s kojim sam počela vezu. Nakon 2 godine veze sam ostala trudna. Sve je nekako i bilo u redu do 4. mjeseca trudnoće. Tada sam počela dobivati batine, a on je počeo sve više piti. Kada sam s malenim došla doma, sve je postalo užasno. Bio je stalno pijan. Bila sam neprestano u strahu. Vrijeđanja i batine su se nastavljale. Trpjela sam do djetetovog 1. rođendana, kada me udario po tko zna koji put. Nazvala sam centar za socijalnu skrb i prijavila cijeli slučaj. Došla je policija. Rekla sam i njima i sebi da više ne želim da moje dijete i ja trpimo strah i nasilje i da želimo krenuti u novi život. Smješteni smo u drugi grad, u sigurnu kuću. Odlučila sam reći dosta, stop nasilju. Neću dopustiti da ikada više moje dijete ili ja proživimo nešto slično. A više od 1/10 pretrpjelo je seksualno nasilje koje je uključivalo primjenu sile. Brojke za sve oblike nasilja dosežu čak 45%. Većinu takvih nasilnih djela čine muškarci u svojoj neposrednoj društvenoj okolini, najčešće partneri ili bivši partneri.